Kad je bio mlad, Dubravko Mataković želio je postati golman, no ta mu se želja nije ostvarila. Postao je crtač stripova. Strip kojim je već kao student Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu 1984. započeo karijeru, odmah je postao iznimno popularan. Glavni lik tog serijala je Mali Ivica. Način na koji je Mataković utjelovio njegov anarhistički neposluh kod domaće publike prihvaćen je s velikim oduševljenjem. Mnogi su uvjereni da je Mali Ivica nastao po nekoj stvarnoj osobi, čak se spominjali neke popularne osobe, neki su bili i uvrijeđeni, međutim Mali Ivica je u stvari nastao kao parodija na viceve, ako je uopće moguća parodija na viceve iz Modre laste, zatim Arene, Vikenda i tako tih nekih novina. Teorije humora postoji jedan humoristični žanr koji se zove crazy. Obično ga se veže kad je riječ o filmu za braću Marx, kad je riječ o animaciji veže ga se za Bugs Bunnya i za Warner Brothers animaciju, Chuck Jonesa, Tex Averya i tu tradiciju. Malo se zna da je taj naziv došao iz stripa Crazy Cat, jednog velikog stripa stvorenja. Ta crazy tradicija tog surrealističnog humora, zapravo nadrealističnog humora, je na ovim prostorima bila veoma popularna u formi onoga što su radili italijanski strip autori Benito Jacoviti i dvojac koji je stajao iza Alana Forda. Ta negdje tradicija crazy dobila je svoju punu materializaciju u radovima Dubravka Matakovića. Mali Ivica i prateći likovi Majka Nerotkinja i Inspektor Dane postali su tako najpopularniji antijunaci stripa u našim krajevima. Stripovi o njima objedinjeni su u albume Sabrana nedjela i Prod Pictures. U galeriji popularnih likova ističe se jedna životinja, svinja, koju je na velika vrata uveo u svijet stripa kao zaštitni znak svoje produkcije. Svinja je slavonska omiljena životinja koja nas prehranjuje između ostaloga i ovako atraktivno izgleda. Ima tu utičnicu na nosu, na njušci. Spektakularna je. To sam primijetio još u srednjoj školi kada su tako izvezanja pod satovima koji su bili većinom dosadni, uveseljavao svoje kolege sa lijeve i desne strane crtajući između ostalog i svinju. Njima je to bilo urnebesno smiješno, tako da sam se nastavio baviti tom djelatnošću. Gotovo da nije bilo novina u kojima se nisu pojavili Matakovićevi stripovi. Objavljuje u Poletu, Mladosti, Osječkom tenu, Ljubljanskoj tribuni, Patku, Večernjem listu, Glasu Slavonije i brojnim drugim tiskovinama. U vrijeme rata Mataković počinje suradnju sa splitskim tjednikom Nedjeljna Dalmacija. Stripove koji su nastajali pod granatama što su svakodnevno zasipale njegove Vinkovce, morao je u tjednom ritmu nacrtati i isporučiti u daleki Split. Prvo čega se sjetim kada je riječ o mom radu na stripu tijekom rata je podrum, granatiranje i moja borba sa rokovima, odnosno odlascima u potragu za redakcijama ili bilo kojim drugim otvorenim pristupačnim mjestima koji su imale telefaks jer više nije pošta radila. Često nije radio ni telefon i to je bila živa muka. Morao sam pogoditi neko vrijeme jer postojalo je takvo vrijeme kada nije bilo granatiranje, kada su i oni valjda nakon pijane noći imali to neko razdoblje od 8-9 ujutru do 12-1 popodne. U tom vremenu sam ja žurio u grad i tražio od kuda ću poslati faks. Ovaj ciklus objavljen je u albumima Protratno izdanje i opet Prod Pictures, Pterodaktiličarstvo za početnike i Imamo Le Prot. 1995. Mataković počinje crtati serijal pod nazivom Desmosgenes. Likovi ovog stripa svi su redom luzeri, koji si pokušavaju dati veliki značaj, pa stoga neodoljivo podsjećaju na slične pojave u tadašnjoj dnevnoj politici. Matakovićeva literatura i strip, to vam je jedan pledoaje protiv kiča, i to političkog kiča, likovnog kiča, književnog kiča, muzičkog kiča. On govori ono što se govori na ulici i to javno.
Uskoro Mataković obnavlja suradnju s Nedjeljnom Dalmacijom u novom serijalu čija je zvijezda Glištun Gmižić. Nekako mi je legao jer to je čovjek sa naš tipični Hrvat, sa dna kace što se kaže, siromašan koji ima sve moguće probleme koje svi imamo, još pretjeranije, još više izražene. Tako da sam nekako njega, ušao mi pod kožu. Osim u Nedjeljnoj, Dnevnik Gmižićevih objavljuje se i u brojnim drugim časopisima. Objavljen je i u albumima Čovjek s dvije jetre i Moje ime je Gmižić, Glištun Gmižić. Osim u stripu, obitelj Gmižić je oživjela i na daskama Vinkovačkog gradskog kazališta, u predstavama Iz Kabula s ljubavlju i Iz Kabula s ljubavlju tu. Nekako me uvijek nešto tjeralo da svašta isprobam, tako je i kazalište, slučajno sam se na kraju tamo i zaposlio. Tako je na nagovor tadašnjeg ravnatelja Ivice Zupkovića došlo do realizacije prve predstave s obitelji Gmižić, koja je bila dosta uspješna u to vrijeme, čak se i glavna glumica Tatjana Bertok-Zupković bila je nominirana za nagradu Hrvatskog glumišta za ulogu Prcmilke. Svih ovih godina Mataković je ilustrirao brojne kazališne plakate, knjige, udžbenike i nosače glazbe. Zajedno s Krešimirom Zimonićem aktivno je sudjelovao i u stvaranju Vinkovačkog salona stripa. Dubravko Mataković je jedan fenomen koji sam sebe opravdava, što bi rekli za Picassa i tako neke velike umjetnike. On je underground autor, rekli bismo, ali je zapravo jedan od najpopularnijih crtača na ovim prostorima. Već 20 godina Mataković crta i za djecu. U ovim serijalima izvrsno prilagođava svoj stil njihovom uzrastu, uvijek jednako pazeći da svojim duhovitim pristupom poprati trendove koji okupiraju djecu i mlade. Na taj način Mataković je postao i kroničar svog vremena, u kojem bilježi sitne mijene, od najezdi prvih mobitela pa do aktualne obsesije Facebookom. Tokom cijele svoje karijere Mataković je crtao isključivo stripove u karikaturalnom stilu. Takav je i serijal za časopis Total Film, koji vrvi duhovitim referencama na mnoga dijela filmske umjetnosti. Matakovićevi likovi prerasli su medij u kojem su nastali i postali su dio urbane kulture. Malog Ivicu su navijači Cibalije Ultrasi tamo negdje 90-ih usvojili kao svoju maskotu bez da su mene konzultirali ili pitali. Uglavnom ja sam u jednom trenutku vidio kako je lik Malog Ivice osvanio na njihovim transparentima, a kasnije sve više po grafitima i tako dalje. Čak sam i sam radio jednog velikog za finale kupa. Na Vinkovačkom VFM radiju Dubravko je vodio 2 satiričke emisije, Zbilju znanosnih bespuća i Zlatni kotlić Pobosutlja. U njima je nastupao kao kvazi znanstvenik Glištun Gmižić, koji je diskutirao o aktualnim temama za koje je bilo potrebno njegovo stručno mišljenje. 2003. godine osniva straight sadomazo porn group band Septika. I u stihovima koje piše za Septiku, kao i u samom scenskom nastupu, Mataković zadržava jednak osjećaj za skeč i komediju koji ga je ranije proslavio u stripu. 2004. počinje suradnju s Robertom Knjazom, kao jedan od scenarista televizijske emisije Mjenjačnica. Možda sam nesvjesno taj njegov humor, a posebno to njegovo naguravanje sadržaja u male kadrove prenio i na svoje emisije. Dakle, to što mi se kod njega sviđalo, očigledno je utjecalo i na moj televizijski rad, pa sam i onda pokušao i u svojim emisijama, nesvjesno, ali zahvaljujući Dubravku Matakoviću, što više zanimljivih detalja staviti u kadar. Zadnjih godina Mataković se okušao i u crtanom filmu. Tako je nastao animirani film Cigla, u kojem je animacijom oživio galeriju svojih likova iz stripa. Za svoj rad na području stripa Dubravko Mataković primio je brojne nagrade, a 1995. godine i Grand Prix salona stripa u Vinkovcima. Krajem ove godine proslavit će 30 godina profesionalnog bavljenja stripom.